Dobrodošli na prezentaciju radnog programa Europskog inovacijskog vijeća za 2026. godinu u sklopu ciklusa nacionalnih informativnih webinara programa Obzor Europa. Ovaj program predstavlja ključni instrument Europske unije za podršku disruptivnim inovacijama, deep tech startupovima i naprednim tehnologijama koji će nastaviti oblikovati budućnost europske konkurentnosti. Putovanje inovatora kroz ekosustav Europskog inovacijskog vijeća prikazuje dostupne sheme i usluge od rane faze ideje do komercijalizacije i rasta, uključujući podršku kroz BAS usluge i Pre-Accelerator program koji je dio widening radnog programa. Prva shema financiranja je Pathfinder koji pokriva razine tehnološke spremnosti od 1 do 4, koji podržava ranu fazu istraživanja i dokaz koncepta visokorizičnih inovacija. Zatim slijedi pilot shema Advanced Innovation Challenges, TRL od 3 do 5, koji pruža podršku disruptivnim deep tech inovacijama kroz pilot tematske natječaje. Kao nastavak Pathfindera i drugih obzor projekata osmišljena je shema EIC Transition, TRL 4 do 6, koja pomaže pretvoriti znanstvene ideje u komercijalno održive projekte i pripremiti ih za EIC Accelerator shemu. Ovdje je navedena i shema Pre-Accelerator, koja je detaljno opisana u radnom programu širenje sudjelovanja i jačanje europskog istraživačkog prostora. To je shema koja pripara inovatore sa TRL-om od 4 do 6 iz zemalja koje ostvaruju slabije rezultate u prethodnim okvirnim programima za istraživanje i inovacije, takozvane widening countries, za ulazak u program Accelerator kroz bespovratna sredstva od 300 do 500 tisuća eura, mentorstvo i treninge. Omogućuje se inovatorima iz država s nižom zastupljenošću u EIC-u da se pripreme za kasnije EIC programe. Sljedeća shema je Accelerator, TRL od 5 do 8, namijenjena skaliranju inovativnih startupova te malih i srednjih poduzeća. Zadnja shema je EIC Step Scale Up, TRL od 8 do 9, namijenjen najuspješnijim tvrtkama, dobivaju dodatnu podršku te za izlazak na nova tržišta i transfer tehnologije. Usluge poslovnog ubrzanja ili EIC Business Acceleration Services namijenjene su korisnicima EIC programa i pružaju mentorstvo, daju savjetodavnu podršku i pristup mrežama investitora i partnera za ubrzanje rasta i komercijalizaciju inovacija. Raspodjela uključuje sljedeće sheme financiranja. Pathfinder s ukupno 262 milijuna, Transition sa 100 milijuna, Accelerator sa 634 milijuna, Step Scale Up s 300 milijuna eura i nova pilot shema Advanced Innovation Challenges koja u 2026. raspolaže sa 6 milijuna, a u 2027. dodjeljuje se dodatnih 25 milijuna eura. Tu su i usluge poslovnog ubrzanja ili ti BAS usluge za koje je namijenjeno 21,5 milijun eura. Ova sredstva osiguravaju potpun mehanizam podrške, od istraživanja do skaliranja. U 2026. godini Europsko inovacijsko vijeće uvodi nekoliko važnih promjena. Shema EIC Accelerator uvodi kraće obrasce, češće rokove i brže procese dodjele. EIC Pathfinder Open povećava maksimalni iznos bespovratnih sredstava na 4 milijuna eura. Uvodi se novi pilot program ili shema Advanced Innovation Challenges s postupnim financiranjem kroz 2 godine. Jača se startup i scale-up strategija, uključujući internacionalizaciju, suradnju s industrijom te uvođenje indeksa rodnih inovacija. Shema EIC Transition proširuje prihvatljivost na rezultate istraživačkih infrastruktura. Ova shema uvodi indeks inovacija u području roda i raznolikosti. Nastavlja se natječaj STEP s ulaganjima od 10 do 30 milijuna eura uz jasnije definirana pravila za takozvane pre-committed investitore, to jest ulagače koji su već unaprijed izrazili spremnost da ulože sredstva u određene start-up tvrtke te male i srednje poduzeće.
Ponovo se pokreće plugin shema za širi spektar nacionalnih i regionalnih certificiranih programa. U 2026. Tematski ili challenges natječaj postoje u 3 sheme financiranja. U EIC Pathfinderu, znači imamo challenges koji raspolaže sa ukupno 96 milijuna eura za 3 teme. Zatim imamo novu pilot shemu EIC Advanced Innovation Challenges sa ukupno 31 milijun eura za 2 teme i EIC Accelerator sa ukupno 220 milijuna za 5 tema. Za svaku od tih tema, kada se raspisuje natječaj, to će biti poseban natječaj za svaku shemu. Kada ćete tražiti, kada ćete se htjeti prijaviti, svaka tema će biti zaseban natječaj. Ovdje je prikazan sažeti pregled svih ključnih poziva u 2026. godini, uključujući Pathfinder, Transition, Accelerator i Step Scale Up te novu shemu Advanced Innovation Challenges. Program pokriva puni inovacijski ciklus. Krećemo sa shemom EIC Pathfinder, čiji ovogodišnji ukupni proračun iznosi 262 milijuna eura. To je shema koja podržava ranu fazu istraživanja za tehnološke proboje s TRL-om od 1 do 4. Postoji tematski otvoreni natječaj ili open natječaj s ukupnim proračunom od 166 milijuna eura i natječaj sa zadanim temama ili challenges sa ukupno 96 milijuna eura, a maksimalna bespovratna potpora po projektu je do 4 milijuna eura. Shema EIC Transition koja podupire razvoj i validaciju tehnologije i poslovanja u srednjoj fazi, dakle TRL od 3 do 6, ima ukupni proračun 100 milijuna, a maksimalni iznos bespovratnih sredstava je do 2,5 milijuna eura po projektu. Nova pilot shema je EIC Advanced Innovation Challenges, namijenjena je visokorizičnim deep tech idejama, TRL od 4 do 6 s ukupnim proračunom za 2026. godinu od 6 milijuna, pri čemu se u fazi 1 daje 300.000 eura paušalno, a u fazi 2 možete dobiti do 2,5 milijuna eura. Shema EIC Accelerator namijenjen je skaliranju inovacija s minimalnim TRL-om od 6 i ima ukupni proračun od 634 milijuna eura, dakle najviše u cijelom Europskom inovacijskom vijeću. Za tematski otvoreni natječaj Open osiguran je proračun od 414 milijuna eura, te projekti mogu dobiti do 2,5 milijuna eura bespovratno, plus dodatna investicijska sredstva. Natječaj sa zadanim temama, challenges, imaju ukupno 220 milijuna i maksimalno 2,5 milijuna eura bespovratnih sredstava, plus mogućnost ulaganja kroz kapitalne instrumente. Na ovom slajdu vidimo pregled strukture natječaja Pathfinder Open i Pathfinder Challenges za 2026. godinu, uključujući njihove ciljeve i očekivane rezultate. Shema EIC Pathfinder za 2026. prihvatljiva je za konzorcije ili pravne osobe iz država članica i pridruženih zemalja programa Obzor Europa, pri čemu za otvorene open natječaje je potreban međunarodni konzorcij od najmanje 3 neovisna subjekta iz 3 različite države, barem jedan mora biti iz države članice, dok se na Pathfinder Challenges mogu prijaviti i pojedinačni prijavitelji ili manji konzorciji, na primjer 2 organizacije. Pathfinder Open u 2026. godini donosi nekoliko ključnih promjena. Povećan je broj stranica projektnog prijedloga, uvedeni su paušalni iznosi te je izmijenjena struktura kriterija evaluacije. Cilj je potaknuti ambicioznije projekte i ubrzati proces ocjenjivanja. Financiranje po projektu podiže se na 4 milijuna eura sa 3 milijuna eura koje je bilo moguće dobiti u 2025. godini. Tehnički dio projektnog prijedloga, takozvani Part B, sada ima ograničenje od maksimalno 22 stranice, dakle jednu stranicu više u odnosu na 2025. godinu, što znamo da jako puno znači u pisanju projekta. Tu treba uzeti u obzir činjenicu da se tablice, slike i fusnote broje. Znači one čine dio te
22 stranice, pa nemojte napraviti pogrešku da mislite da se ne broje. Kod kriterija za dodjelu izvrsnost ili excellence smanjena je sa 60% na 50%. Učinak ili impact povećan je s 20 na 30%, a provedba ili implementation ostaje nepromijenjena sa 20%. Broj pojedinačnih ocjenjivača smanjen je s 4 na 3, a metoda bodovanja u pojedinačnoj fazi promijenjena je s korištenja medijana ocjena ocjenjivača po kriteriju na korištenje prosjeka ocjena ocjenjivača po kriteriju. Projektne prijedloge podnosi koordinator u ime konzorcija od najmanje 3 neovisna subjekta sa sjedištem u različitim državama, uključujući najmanje 1 iz države članice EU i 2 iz drugih država članica ili pridruženih zemalja, a subjekti mogu biti sveučilišta, istraživačke organizacije, mala ili srednja poduzeća, start-upovi, industrijski partneri ili fizičke osobe. Ako dva projektna prijedloga imaju isti rezultat, istu ocjenu, prednost dobiva projekt s višom ocjenom izvrsnosti, dakle koji ima višu ocjenu na području izvrsnosti ili excellence, a dodatno se onda gleda ravnoteža spolova, broj malih i srednjih poduzeća u konzorciju, geografska širina i drugi čimbenici. Za 2026. godinu postavljena su 3 nova izazova, 3 nove teme. Izrađene su detaljne upute, challenge guide, koji svakako pročitajte prije pisanja prijave. Također se mijenja ponder evaluacije, znači stavlja se veći naglasak na učinak, dok izvrsnost ostaje važna, ali je proporcionalno manja. Sada prelazimo na drugu shemu financiranja, EIC Transition, koji omogućuje prijaviteljima da razviju svoje tehnologije sa TRL 3 ili 4 na TRL 5 do 6, odnosno da ih prenesu iz laboratorijskog okruženja u relevantno praktično okruženje. Ova faza je ključna za smanjenje tehnološkog i tržišnog rizika. Prihvatljivi prijavitelji na transition natječaju mogu biti konzorciji iz 2 partnera iz 2 različite države članice ili pridružene države, konzorciji iz 3 ili više partnera iz najmanje 3 različite države članice ili pridružene države, od kojih je barem jedan partner u državi članici, te pojedinačni pravni subjekti sa sjedištem u državi članice ili pridruženoj državi. Ovaj slajd objašnjava za koje je projekte namijenjen transition, koji su prihvatljivi prethodni projekti, ukupni proračun, rok prijave i koji je minimalni i maksimalni iznos bespovratnih sredstava koje možete dobiti. Važno je da rezultati potječu iz programa EIC Pathfinder i RC Proof of Concept ili drugih prihvatljivih obzor projekata. Preporuka je da pažljivo pročitate najnovija česta pitanja, frequently asked questions, koja se objavljuju uz radni program. Evo ovdje imate primjere pitanja koja stalno postavljaju prijavitelji i Europska komisija na njih odgovara i objavljuje ih. Važno je koristiti najnoviji predložak, precizno opisati početnu razinu tehnološke spremnosti, te priložiti poveznice na rezultate prethodnog projekta. U današnje vrijeme, kad sve više koristimo usluge umjetne inteligencije, važno je pročitati i smjernice o korištenju tih alata pri pisanju projektnog prijedloga. Jer Europska komisija ne voli da se baš isključivo koriste alati poput ChatGPT-a ili slično. Jasna i provjerljiva dokumentacija ključna je za prolazak evaluacije. EIC Transition u 2026. godini donosi važne promjene. Znači, istraživačke infrastrukture sada su prihvatljive, proširen je vremenski okvir starosti rezultata, određeni projekti i partnerstva i dalje su neprihvatljivi, konzorciji s više od 5 partnera automatski se odbijaju i zato je ključno pažljivo provjeriti sve uvjete prije prijave, a njih ćete pročitati u radnom programu. U projektnom prijedlogu za EIC Transition
Očekuje se jasno prikazivanje očekivanog učinka ili impact, veličina problema i tržišta, vrijednosti rješenja ili value, jedinstven, znači vaš projektni prijedlog mora biti jedinstven, prednosti na tržištu ili advantages, konkurentna prednost i održivost, plan izvršenja ili execution, to je poslovni model, resursi i partnerstva, te kompetentnost tima ili people za vođenje komercijalizacije. Intervju ili pitch pred žirijem ili jury members druga je faza evaluacije vašeg projektnog prijedloga. Intervju traje od 45 do 50 minuta, što uključuje 10 minuta vašeg pitcha i 35 do 40 minuta pitanja. Evo, ovdje možete malo pogledati više o pitanjima kakva vam se mogu postaviti. Važno je da ih proučite i pripremite artikulirane odgovore tako da ne budete iznenađeni. A za sve to možete pogledati upute na internetu. Eto, ovdje završavamo s ovom shemom. Nastavljamo dalje sa ESC radnim programom za 2026. koji uključuje 3 ključna instrumenta za male i srednje poduzetnike. Samo jedna uvodna napomena za one koji se prvi put susreću s ovom terminologijom. EIC ili Europsko vijeće za inovacije je vodeći instrument Europske unije za potporu visokorizičnih inovacija s velikim učinkom i u 2026. godini na raspolaganju je više od 1,4 milijarde eura, pri čemu je posebni naglasak stavljen na mala i srednja poduzeća koja razvijaju prijelomne tehnologije s globalnim ambicijama. U skladu s tim, na sljedećem slajdu možete vidjeti znači, na koji način su planirani pozivi u 2026. godini za EIC Advanced Innovation Challenges program, EIC Accelerator i EIC Step Scale Up program. Ono što morate pripaziti, a to možete vidjeti i u samom radnom programu koji je dostupan na web stranici Europskog inovacijskog vijeća, znači su ovi cut-off datumi, to je rokovi, deadline-i, ali isto tako možete vidjeti i kada su otvoreni natječaji, ali kroz to ćemo proći i dalje tijekom prezentacije. Što je novo za mala i srednja poduzeća? Znači možete vidjeti od pojednostavljenih prijaviteljskih procesa, zatim do nekakvih dodatnih usluga kroz EIC BAS. Promijenjeni su i nekakvi obrasci, pitanja su dosta ažurirana, ali kroz to ćemo još proći detaljnije kroz sljedeće slajdove i uvedena je nova shema, a to je EIC Advanced Innovation Challenges koja je evo ove godine prvi put pilotirana kroz EIC. EIC Advanced Innovation Challenges je program koji je osmišljen za rješavanje potražnjom vođenih specifičnih i ambicioznih društvenih ili tehnoloških izazova u kratkom roku kroz financiranje koje je temeljeno na postizanju unaprijed definiranih razvojnih prekretnica ili milestonesa. Ovo je potpuno nova inicijativa u 2026. godini. Znači radi se na podršci za hrabra rješenja koja su usmjerena na konkretne tehnološke ili društvene izazove koji su definirani na razini Europske unije. I EIC Advanced Innovation Challenge se provodi kroz određene faze. Prva faza će biti u 2026. godini, druga u 2027. I ovdje na slajdu možete vidjeti razinu TRL-a kao i veličinu financijske potpore. Nekakav savjet za poduzetnike je znači da što se tiče predstavljanja tehnologije, ona može biti u nekoj ranijoj fazi, ali poprilično vjerodostojnoj fazi razvoja i samo najperspektivnija rješenja će preći u drugu fazu sa većim iznosima financiranja.
Zbog čega je ESC Advanced Innovation Challenge uopće važan za mala i srednja poduzeća? To je jako brz put od ideje do validacije, smanjen je tržišni rizik, postoji portfeljna podrška programskih menadžera Europskog inovacijskog vijeća i idealno je za hrabre tehnologije, first of a kind. Poprilično je isto tako ovaj instrument prikladan i za projekte sa jakom tehnološkom osnovom i na taj način EIC pomaže u usmjeravanju rješenja prema primjeni u realnom svijetu. Na sljedećem slajdu možete vidjeti pregled natječaja koji je predviđen za 2026. godinu, koji su rokovi i u kojim stopama se financira, isto tako u kojim iznosima. Ono što je zanimljivo naglasiti kod prijave za EIC, znači što se projektna prijava sastoji od samo 11 stranica, što je zaista jako pojednostavljena procedura, te od pisama namjere potencijalnih kupaca, a moguće ostvariti u prvoj fazi i do 300.000 eura bespovratnih sredstava. Na sljedećem slajdu možete vidjeti ključne značajke EIC Advanced Innovation Challenge-a kroz njegove faze, znači kako se to transformira na prijavitelje i na same iznose. Nakon ovog prelazimo na EIC Accelerator. Znači, EIC Accelerator je program koji pruža potporu malim i srednjim poduzećima, start-upovima, spin-offovima, a ponekad i small mid-caps poduzećima kako bi doveli svoja inovativna rješenja na tržište i naravno skalirali njihov rast. U novom radnom programu postoji dosta noviteta. Znači, novi administrativni obrazac dijela A, pojednostavljen je predložak za predaju dijela B, smanjio se broj pitanja i više su fokusiranija, znači s 11 na 6 stavki. Podnositelje zahtjeva se moli da svoju inovaciju predstave uz više činjenica i dokaza. Nema više onih pitanja o misiji, viziji tvrtke, već se to sve rješava kasnije u jednoj punoj fazi prijedloga. Isto tako se predviđa i strategija intelektualnog vlasništva i usklađenost između prijavnog obrasca B i evaluacijskih pitanja. Temeljna svrha EIC Acceleratora je znači, on je ujedno jedan od najpoznatijih instrumenata EIC-a, zato što jako je pogodan za poduzeća jer im pruža podršku u cijelom tom procesu od, mogli bismo reći, blizine nekog tržišta, a trenutno ih se smatra rizičnima za tradicionalne investitore. Ono što je još novo u 2026. godini je brža i jednostavnija evaluacija, češći rokovi, raniji početak dubinske analize i veća podrška internacionalizaciji. Znači, ovo sve je nastavljeno na iskustvo programa iz prijašnjih godina, a upravo najveća zamjerka je bila na brzini postupka i zato se u 2026. ide na pojednostavljenje kako bi se što više mogli povećati očekivanje i investitora i brže donošenje odluka i usvajanje prijava. Struktura financiranja, znači radi se o dvije komponente. Jedna je bespovratna sredstva, druga su investicije u kojima sudjeluje i EIC fond. Bespovratna sredstva su do 2,5 milijuna eura za TRL razinu od 6 do 8, dok za investicije iznos ide i do maksimalnih 10 milijuna eura. Ovakav način financiranja je jedinstven u Europi i on ne samo da pruža podršku tehnologiji i inovacijama, već aktivno ulaže u rast poduzeća te potiče uključivanje privatnog kapitala.
Zbog čega se uopće mala i srednja poduzeća odlučuju na EIC Accelerator program? Iz tog razloga što premošćuju takozvanu dolinu smrti, dobivaju vjerodostojnost kod investitora, imaju pristup BAS-u ili Business Acceleration Service-u koji pruža razne usluge EIC korisnicima i naravno to je jedan znak kvalitete s obzirom da je sama prijava prošla i kroz ruke, možemo reći, i samih evaluatora, žirija, investitora i slično. I to je naravno tvrtkama dodatni način za privući privatna ulaganja. Kod postupka prijave za EIC Accelerator svakako preporučujemo da odete na službenu stranicu EU Funding and Tenders portala gdje možete pronaći i obrasce i upute i često postavljena pitanja. Na portalu su vam dostupni znači i dio A i dio B samog prijavnog obrasca, zatim detaljne smjernice i informacije o cijelom postupku evaluacije sa zadanim rokovima. Nastavljamo dalje sa tips and tricks kako se prijaviti kroz EIC Accelerator. Prvi korak bi bio izrada i predaja kratkog prijedloga koji se još zove i short proposal. Oni se predaju u bilo kojem trenutku, ali su grupirani ovisno o rokovima za evaluaciju. To je svaki prvi utorak u mjesecu. I u evaluaciji sudjeluje 4 stručne evaluatora koje imenuje EIC. Prijedlog se sastoji od 12 stranica, znači to je isto jako važno za napomenuti. Nema previše zahtjevne dokumentacije. Naglasak je na inovaciji, na timu i na tržišnom potencijalu. Zatim se priprema i pitching od 10 slajdova te video pitch do 3 minute u kojem sudjeluju ključni članovi tima, a povratne informacije od EIC tima dobivate u roku od nekih 4 do 6 tjedana i ako ste zadovoljili sve kriterije, bit ćete pozvani na pripremu punog projektnog prijedloga. Zatim korak 2, priprema se puni projektni prijedlog ili takozvani full proposal. Ako kratki prijedlog dobije odluku go, onda možete isto tako ovaj full proposal predati na bilo koji od batching datuma u 2026. godini. Ovdje vam je opet potreban Funding and Tenders portal gdje možete pronaći obrazac od 20 stranica, pitch deck, plan provedbe, financijski podaci, pisma namjere, različite analize, video pitch do 3 minute i znači taj prijedlog se ocjenjuje od strane 3 stručnjaka. Nakon 3 do 4 tjedna slijedi online intervju sa tehnološkim stručnjacima. Nakon tog intervjua tehnološki stručnjak će izraditi izvješće koje evaluacijski panel razmatra te donosi konačnu ocjenu i evaluacijsko izvješće. Na temelju bodovanja najbolje rangirani projekti pozivaju se na intervju sa EIC žirijem. U samom radnom programu imate i datume koje spominjem, a to su i batching datumi koji se isključivo odnose znači na intervjue u Briselu. Spomenut ću evo neke od prvih, 7.1., 4.3., 6.5. i tako dalje. Korak 3 znači je pičiranje inovacije pred EIC žirijem. Ako ste pozvani na taj intervju, dobit ćete detaljne informacije o terminu i formatu intervjua, a sami rezultati će biti nakon 2 do 3 tjedna, a datum intervjua će biti objavljen na EIC web stranici. Korak 4 je znači potpisivanje ugovora o bespovratnim sredstvima i dubinska analiza. U slučaju da koristite samo grant komponentu, onda se potpisuje ugovor i isplaćuje se prvo predfinanciranje. Ako se koristi kombinacija granta i investicija, onda na ovom slajdu možete vidjeti koji su sljedeći koraci. Ovdje bih samo napomenula, ako se tijekom dubinske analize utvrdi da projekt još nije spreman za investiciju, onda se može dogoditi scenarij u kojem se započinje s grant komponentom,
a projekt se ponovno razmatra nakon ostvarenja unaprijed definiranih određenih milestona. Kod EIC Accelerator programa postoji i Seal of Excellence koji se dodjeljuje prijavama što im olakšava pristup financiranju iz drugih izvora, a nisu bili prepoznati ili za financiranje, to jest preporučeni, ili nisu bili pozvani na intervju. Ono što svakako naglašavamo malim i srednjim poduzetnicima je da u short proposal fazi je naglasak na inovaciji, tržišnom potencijalu i timu uz činjeničan i dokazima potkrepljen pristup. EIC Accelerator također ima dosta promjena u ovom novom radnom programu što se tiče procesa evaluacije. Ovdje bih samo naglasila da znači pristupite prijavi putem funding portala i znači da proučite jako dobro i najčešće postavljena pitanja, pripremite prijavu u traženim obrascima i jako dobro predstavite inovaciju i svoj tim. Na sljedećem slajdu možete vidjeti sažetak svih poziva za EIC Accelerator u 2026. godini. Što se tiče samog procesa short proposala, znači maksimalno 12 stranica prijedloga, prezentacija od 10 stranica i 3-minutni video, prolaze evaluaciju od strane 4 nezavisna EIC stručnjaka, najmanje 3 da od žirija je puna prijava, 2 do 4 ne. Isto tako vas ostavlja u prilici za moguću ponovnu prijavu. Predaju možete izvršiti u bilo kojem vremenu, znači u bilo kojem trenutku jer je natječaj otvoren, a rezultati evaluacije će biti za otprilike 4 do 6 tjedana. Kod ocjenjivanja prijava jako važno je napomenuti i sukob interesa. EIC redovno objavljuje imena stručnjaka, mislim da su baš jučer objavili zadnju listu. Također u prijavi možete naglasiti ako ne želite nekog od stručnjaka koji će ocjenjivati vaš prijedlog. I naravno kod odabira tih stručnjaka provodi se naravno i provjera sukoba interesa s njihove strane. Prelazimo dalje na EIC Step Scale Up program. To je program za small mid caps i scale up poduzeća. Fokus je na 3 glavna strateška tehnološka područja, digitalna i duboka tehnologija, čista tehnologija i biotehnologija. Ovaj program je namijenjen tvrtkama koje su već uspješne, ali im je potreban jako veliki iznos kapitala da povećaju svoju proizvodnju ili uđu na globalna tržišta. Znači, ulaganja mogu biti u iznosima od 10 do 30 milijuna eura po tvrtki. Rokovi za prijavu su kvartalni i trenutno je snažan fokus na ekonomskoj sigurnosti. Znači, ovdje se ne radi o bespovratnoj potpori, nego se radi o jako velikom ulaganju u obliku vlasničkog kapitala koji je osmišljen da bi se strateški tehnologije zadržale u Europi. Zbog čega je uopće Step Scale Up program važan? Zato što jača stratešku autonomiju Europske unije, podržava ulazak određenog rješenja na globalna tržišta, industrializaciju omogućava i rješava scale up jaz. Važan je zbog toga što pomaže tvrtkama da se skaliraju i na taj način izbjegnu, mogli bismo reći, propast zbog tehnologije. Na sljedećem slajdu možete vidjeti pregled ciljanih korisnika i koje su nekakve njihove značajke. A zatim ovdje imamo i pregled samog Step Scale Up programa.
te natječaj, koji su glavni elementi samog natječaja. Znači, proračun je od nekih 300 milijuna eura za 2026. godinu, podrška je u kapitalu. Zatim, kod prijava se može dobiti takozvani step pečat koji jamči nekakvu izvrsnost. Olakšan je pristup ulaganja i postoje određeni kriteriji za zadovoljavanje specifičnih step uvjeta. Što se tiče evaluacijskih kriterija, oni se dijele na izvrsnost, utjecaj i implementaciju i potrebno je znači kod prijave zaista dobro prezentirati svaku od kategorija. Ja ih sada neću posebno čitati, ali možete vidjeti znači na slajdu za svaku kategoriju koji su elementi jako važni. Prelazimo dalje na usluge ubrzanja poslovanja kroz EIC, takozvani BAS ili Business Acceleration Services, koji je program koji pruža savjetovanje, mentorstvo poduzećima, pristup investitorima i korporacijama, zatim različite modele podrške za internacionalizaciju i dostupan je u okviru svih instrumenata EIC-a. Znači, ne radi se samo o izvoru financiranja, već i o upravljanju projektnim portfeljima od strane program menadžera i EIC-a. Kod BAS-a je znači naglasak na savjetovanju i mentorstvu, kao što možete vidjeti na ovim aktivnostima koje pomažu znači poduzećima da se globalno pozicioniraju. BAS nudi inovatorima iz EIC programa ono što im je potrebno za rast, kroz različite kontakte, pomaganje u stjecanju novih vještina i sklapanja ugovora sa određenim korporacijama, investitorima i slično. I s ovim slajdom smo došli do kraja prezentacije. Tu možete vidjeti kontakte za nacionalne kontakt osobe iz HAMAG BICRO-a i Hrvatske zaklade za znanost. Svakako vam preporučujemo i da se instalirate EU Funding and Me aplikaciju. Možete vidjeti na slajdu gdje se nalazi i poveznica gdje možete u svakom trenutku vidjeti pregled svih EIC natječaja u realnom vremenu, naravno iz područja vašeg interesa. Zahvaljujem vam se na pažnji i interesu za EIC program i za sva dodatna pitanja vam stojimo na raspolaganju i sretno s prijavama.